Cijela Bosna i Hercegovina ponosno je slušala intoniranje naše himne na Marakani. Na momenat smo zaboravili da tu istu himnu odavno izvode na svjetskoj sportskoj sceni. Reprezentacija Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci postiže uspjehe koje je teško nadmašiti. Osvojili su novi naslov svjetskog prvaka nakon što su savladali selekciju Brazila u 4 seta. Ostvarili smo uspjeh, možda neću zaginuti se u knjigu, ali ne vjerujem da će u budućnosti zadugo neko napraviti ovo što smo mi napravili. Njihova ljubav prema reprezentaciji je neprocjenjiva. 6 reprezentativaca su na svjetsko prvenstvo otišli bolesni i sam kapiten je igrao pod injekcijama, a jednom od igrača je dan prije polufinala umro otac. Igru ipak nije htio propustiti, već je zajedno sa suigračima bosansko-hercegovačku reprezentaciju doveo do svjetskog zlata. I mnogi pitaju odakle motiv više, vjerujte da čak ni nama nekad samim nije jasno, ali ipak kod nas proradi taj bosanski inat, ono kad nam sve što nam je teže, mi smo sve bolji, ovo sve što nam se dogodilo, sve nekako utjecalo više pozitivno na nas nego negativno. I odakle uspije, to je uspije. Mi ovo volimo, mi volimo Bosnu i Hercegovinu i nastavit ćemo tako. Bez obzira na gotovo nikakvu financijsku pomoć, osmostruki prvaci Evrope, trostruki svjetski i dvostruki paraolimpijski prvaci, naši reprezentativci su uspjeli osvojiti sve moguće trofeje. Znači, sad kad bi imali neki kamp, ljudi jednostavno misli da smo mi neko čudo. I sad ja kontam gdje ću da te u Fovinicu dovedim, niti imamo ljudski svjetlo 3 sa 3, i onda bi oni tek vidjeli da im ništa nije jasno, jer da klikira igramo 18 puta biti u finalu, 8 puta prvaci Evrope, 3 zlata svjetska i 2 olimpijske medalje, znači ne može da bude da je slučajno. Iako kažu da pare kvare ljude, naša reprezentacija je pokazala da je nekad ljubav prema domovini dovoljna motivacija da izađu na teren i daju sve od sebe.